U samom centru Daruvara preko 20 godina djeluje ugledna i poznata Poliklinika estetske kirurgije Maletić. Kao začetnici estetske kirurgije, supružnici dr. Duško Maletić i doktorica Ines Maletić godinama su gradili povjerenje velikog broja klijenata, a otvorenjem još jedne poliklinike u Zagrebu prije godinu dana, jasno je da su brojni prepoznali rad i stručnost ovog tima, kojima se u radu pridružila i kćer doktorica Ana Maletić. Moji roditelji su ovu polikliniku u Daruvaru otvorili 1998. godine, znači prije 20 godina, i to je bila tad jedna od prvih poliklinika estetske kirurgije u Hrvatskoj. A prije godinu dana smo otvorili još jednu polikliniku u Zagrebu. Poliklinika u Daruvaru se rasprostire na preko 250 metara kvadratnih, poliklinika u Zagrebu na 100 kvadrata. Stalno su zaposlena 3 liječnika i 7 medicinskih sestara i domaćica, a još imamo dosta suradnika koji su po potrebi na ugovor. Preko 50% pacijenata imamo koji dolaze i van Hrvatske. Iz Daruvara relativno malo jer je to jedna vrlo mala sredina, ali uvijek se nađe netko iz Daruvara. Naša poliklinika se bavi cijelom estetskom kirurgijom, ali najviše smo se profilirali u transplantaciju kose trenutno, koju radimo FUE metodom, koja je najbolja na tržištu, sigurno. Puno radimo laserskih zahvata, mi smo laserski centar za estetske zahvate, jedini u ovom dijelu Europe od firme Fotona. Tako da kod nas dolaze i liječnici iz cijelog svijeta da bi vidjeli kako se neki laserski zahvati rade, pogotovo laserska liposukcija, laserski tretman prekomjernog znojenja u pazušnim regijama, laserska operacija vena, lasersko pomlađivanje lica, zatezanje donjeg dijela lica laserom. Naši pacijenti, ako se radi zahvat u općoj anesteziji, onda dolaze na dan zahvata ujutro. Mi radimo kompletnu procjenu zdravstvenog stanja, analize krvi, vadimo krv, šaljemo u laboratorij s kojim surađujemo, snimamo rad srca, to je sve oprema koju mi imamo u našoj poliklinici. Svaki pacijent boravi u svojoj jednokrevetnoj sobi sa svojim kupatilom, svojim WC-om, televizorom, klima uređajem, tako da si sve može prilagoditi kako mu najbolje odgovara. Nakon zahvata, napominjem, ako je rađena u općoj anesteziji, ako je to nužno, pacijenti mogu ostati kod nas do navečer ili do ujutro, zavisno kad je operacija rađena. Mlađe žene, na primjer, dolaze češće na operacije povećanja dojki, liposukcije. Kod starijih žena su to češće operacije faceliftinga, operacije blefaroplastike gornje ili donje, podizanje dojki, liposukcije opet i abdominoplastike. Kod muškaraca mlađih vrlo, vrlo često transplantacija kose, liposukcije. Kod starijih muškaraca opet liposukcije. Vrlo, vrlo je to sve skupa šaroliko. I vrlo smo poznati po operacijama muškog spolovila, estetske kirurgije muškog spolovila. Brinući se o svojim pacijentima od prvog kontakta i u želji da ih se pripremi na željeni zahvat najbolje, poliklinika je izdala i 6 knjiga o estetskoj kirurgiji kao pomoć svim sadašnjim i budućim klijentima, ali i kolegama liječnicima. Izdali smo 6 knjiga o estetskoj kirurgiji. Neki se bave općenito sa svim estetskim zahvatima. Jedna knjiga je posvećena samo muškarcima. Zove se Važno za muškarce, estetika za muškarce. Jedna je posvećena samo transplantaciji kose. Imamo atlas estetskih operacija za liječnike. Stoga, bilo da vam je potreban savjet, pregled ili konkretan zahvat, posjetite Polikliniku Maletić u Daruvaru ili u Zagrebu. Stručan savjet i vrhunska usluga su vam osigurani.